Ja sam Jelena Jednar Domović, vlasnica sam OPG-a Domović od 2024. godine. Znači do 2024. godine bio je moj otac vlasnik i ja sam iza njega preuzela. Ja sam Ivica Domović, bivši vlasnik OPG-a. Gljive sam počeo raditi 1998. godine. Poljoprivredom se bavim od 1995. sa jagodama. Imao sam jagode od 1995. do 2005. a gljive smo počeli raditi 1998. godine. Prodavali smo na zelenoj tržnici jagode, a onda smo ujedno i vidjeli da to ima nekog smisla i onda smo počeli sa gljivama. Pa vozili smo iz Mađarske, najviše se vozili iz Mađarske, treća faza, čak druga faza, pa smo posle treću fazu vozili i radili smo jednu maloj prostorici, onda smo radili jednu, pa onda 2 plastenika, pa onda ovih 7. Počeli smo raditi sa bijelim šampinjonima. Bijelim šampinjonima onda smo posle uveli i zlatne, i bukovače, i šitake. Nalazimo se u gljivarniku, plasteniku gdje uzgajamo bijele i zlatne šampinjone. Znači ovo što vidite je 4. faza komposta šampinjona, nekada smo radili s 3. Znači 4. faza, gljive vam dolaze u policama, znači posijan miceli na kamionu, znači mi ih istovarimo, utovarimo ih tu u plastenik. Osiguramo im da imaju vlagu 80 do 85%, znači unutarnja temperatura treba biti između 18 i 20 stupnjeva i nakon par dana kreću prve gljive za brati. Znači ciklus vam kreće u 3 faze, znači 3 vala. Prvi val vam je u principu najjači i ima najviše gljiva za brati. Prvi val vam traje od 5 do 6 dana, iza toga mi zalijevamo kompost i dolazi vam drugi val od prosjeku od tjedan do 10 dana iza drugog vala. Isto vam je tako i sa 3. valom. Iza 3. vala vam se skida sva gljiva, znači onda se kompost vadi van, prostor se pere, dezinficira i čeka se novi kompost, znači to je neki zatvoreni krug. Proizvodnja bukovača, znači bukovača vam dolaze u vrećama, briketima, znači koje već na sebi imaju probušene rupe, ukoliko nemaju mi ih probušimo jer kroz njih rastu bukovače. Znači one se stavljaju u plastenik, njima se isto osigurava određena vlaga i temperatura i one vam rastu okvirno 2 tjedna od dolaska. Znači one su vam isto u 1-3 vala i onda se to vadi i čekaju se nove. Pa ne znam, evo, znači ja sam klasificirana kao gomoljasto voće, povrće, cvijeće i na kraju gljive. Dok je još tata bio vlasnik, imali smo dosta problema sa nekim natječajima jer se nigdje nisu u natječajima, tekstu natječaja spominjale gljive. I onda znači neke natječaje, to je bilo prije, nismo mogli ni dobiti, onda smo mi molili i pisali i urgirali da se u tekst natječaja uvrste i gljive i kad su to napravili onda je bilo u redu jer to je bilo znači tražite za gljive, nigdje se ne spominju gljive, nisu ni voće ni povrće. Ne znam, mislim da bi trebali malo ažurirati tu klasifikaciju, znači razdijeliti to jer gljiva mislim da nije ok da je svrstana sa gomoljastim povrćem. Da, mislim, mi smo imali nekada davno problema, znači kad smo sa nizozemskim kompostom radili, bilo je problem sa mušicama, znači ali one su vam, to je bila 3. faza i to su vam bili briketi od 20 kila i mušica je već bila u kompostu i to je bilo strašno veliki problem jer mušica znači je doslovce pojela taj miceli gljiva i jednostavno gljive nisu rasle. Mi sad radimo sa njemačkim kompostom i to je za sada u redu. Nemamo problema s mušicama, bolesti neke jesu prisutne, ali znači to je nešto ko mikogenito, to je kao deformirana gljiva, to se pobere, makne, ukloni, tako da je to za sada ok. Znači, što se tiče, nakon što je treći val komposta gotov, gljive se s njega skinu i znači ide van. To se tovari na prikolicu ili na kamion i to je
Ljudi nas dosta traže za vrtove, znači ko gnojivo, jer je pokazalo da znači miceli se sastoji od konjskog gnoja, pilećeg gnoja, znači micelija gljiva, zemlje, slame i znači to dobro hrani tlo, nahrani i puno bolje raste povrće. Tako da u jesen i u proljeće nas dosta ljudi zovu da nagnoje svoje vrtove i to je zapravo i mi to koristimo na svom vrtu i jako smo zadovoljni, a i ljudi su jako zadovoljni. Ljudi su to napokon prepoznali jer prije par godina znači imali smo puno komposta, ljudi još nisu dok su više imali svog stajskog gnoja ili su gnojili s nečim drugim, znači imali smo problem rješavanja komposta. Međutim, unazad par godina, ne mogu reći, ljudi su to stvarno prepoznali kao dobru stvar i jednostavno taj sav kompost se razgrabi. Znači ove godine 2025. smo se prijavili za javni poziv za dodjelu potpora male vrijednosti u poljoprivredu, u ruralnom razvoju i šumarstvu u Zagrebačkoj županiji, te smo dobili potporu za stroj za pakiranje gljiva i to nam je uvelike pomoglo. Stroj za pakiranje je bitan zato jer smo uvelike smanjili vrijeme pakiranja, znači i radnih sati. Znači taj novi stroj ima traku i puno brže gljive ulaze u stroj i puno više u toku sata spakiramo gljiva nego prije na starom stroju. Znači radna snaga je kao, ja mislim, svugdje, u svim branšama poljoprivrede i općenito u Hrvatskoj je problem, tako je nama nažalost problem, znači, ali ipak evo snalazimo se nekako i radimo, znači cijela obitelj, pošto smo obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo, tako da nadamo se da će se situacija promijeniti.